Poštovani gledatelji televizije Dalmacija, dobrovečer vam. U novim smo minutama emisije Otvoreni studio, naša tema su lokalni izbori. Na ovim minulim lokalnim izborima dosta novih imena je došlo na vodstvo jedinica lokalne samouprave. Tako jedno novo ime na čelu općine Dicmo. Gospodin Petar Maretić, član nezavisne liste mladih. Gospodin Maretić, dobrovečer, dobro nam došli. Dobrovečer. Jeste li ovako napravili poprilično veliko iznenađenje? U Dicmu ste pobijedili svog protukandidata, vašeg prezimenjaka, gospodina Ivana Maretića, koji bi bio dugogodišnji načelnik Dicma. Je li bilo to iznenađenje kao nezavisna lista mladi, prvi krug i odmah uvjerljiva pobjeda? Pa evo, na samom početku intervjua htio bih se još jednom zahvaliti svim biračima koji su nam dali podršku i povjerenje i koji vjeruju u nas, koji znaju da ćemo mi biti koji će donijeti neke promjene. Rezultat je bio velik, nije nas iznenadio, znali smo da mještani tražu promjene jer je dosadašnji načelnik sveukupno Dicmom vladao 16 godina, tako da im je bila puna kapa nekih stvari i jednostavno problemi koje je trebalo rješavati su se stavljali godinama pod tepih, nisu se dovršavali ni rješavali. Mi kao nezavisna lista mladi htjeli smo biti što precizniji, znači baš smo jasno i glasno iznosili svoje stavove, svoje rješenje problema, ali najbitnije nismo nikome ništa obećali. Znači sve što smo rekli, rekli smo od srca i potrudit ćemo se da sve ono što možemo napraviti, da napravimo u ovom budućem mandatu. Gospodin Maretić, dobili ste više od 50% glasova i bila je velika izlaznost, što je onako znakovito, ljudi baš ne vole izaći na lokalne izbore, iako su to komunalni izbori, iako se tiču svih nas. Ali vi ste odmah sve pomeli u prvom krugu. Jeste bili iznenađeni sa tom izlaznošću, sa tom željom za promjene? Pa malo me iznenadila izlaznost, iako smo znali da će tu mnogo stanovnika jednostavno nakon što je vidjelo naš program i sve, znali smo da će izaći i da će jednostavno prekinuti dosadašnji način vladanja i nama dati šansu. Drago mi je da se to i ostvarilo i što smo dobili tu priliku i trudit ćemo se da tu priliku što bolje opravdamo. Kako je bila kampanja? Bile su tri liste i za načelnika i tri liste za općinsko vijeće. Je li bila prljava ili ipak bila samo onako idemo se tući projektima? Ajmo reći da je kampanja bila tiha, nije bilo nekakvih prepucavanja, jer mi već u Dicmu djelujemo nekoliko godina. Znači, mještani su znali što dobijaju s menom, što dobijaju sa Ivanom Burovom protukandidatom i što dobijaju sa dosadašnjim načelnikom Ivanom Marićem. Znači, svima je sve bilo jasno i odabrali su ono što su mislili da je najbolje za promjenu. Znači HDZ, HSP i vi ste nezavisna lista mladih, je li to znači da Dicmo i dalje ostaje desno? Kod vas ljevica ne postoji? Pa dobro, ne bi ulazio u to ideološki, znači bez obzira što smo nezavisna lista mladi, ne svrstavamo se ideološki zato što svaki ima svoj način viđenja i pogled i svoju ideologiju. Tako da naša jedina ideologija je rad i da se neke stvari napokon u Dicmu promijene, da mladi ne iseljavaju i da jednostavno stvorimo sve uvjete za život u Dicmu. Kako je sad situacija u općinskom vijeću? Situacija u općinskom vijeću je da mi imamo 7 od 13, imamo većinu u općinskom vijeću. Neki dan smo imali konstituirajuću sjednicu općinskog vijeća gdje je za predsjednika izabran Ivan Vukšić iz Krušovara. Tim smo pokazali da želimo uključiti drugi dio Dicma, jer je godinama dio Dicma, Krušovar i Hercegovci su bili potpuno zapostavljeni od strane tadašnje vlasti, jednostavno ih se ignoriralo. Što se tiče vijeća, njih 6 je pokazalo da će biti oporba, iako mislim da bi bilo pametnije da malo promisle o svome djelovanju, jer imali su priliku napraviti promjene i neke projekte dovršiti, a nisu to napravili. Odnosno, ako svi pričamo, građani daju povjerenje čelnicama i znači onim koji budu članovi općinskog vijeća da djeluju zajedno za Dicmo. Zašto bi onda bio problem ako imate dobar projekt da vas ne podrže, iako vi sad imate čvrstu većinu pa ste bar u tom pogledu mirni? Pa to je ono politikanstvo koje ja osobno ne volim, jer ja sam inače, kako sam za sebe kažem, apolitični političar, znači nisam političar po struci, niti me politika na taj način zanima. Ja sam tu, ajmo reći, više aktivist koji želi neke promjene. Znači aktivist koji je pokazao da su promjene moguće i koji je dokazao da se na pošten način ipak može graditi karijera, jer kao što sam kažem, kuća se gradi od zdravih temelja.
Gospodin Maretić, kuriozitet je da je i bivši načelnik Ivan Maretić vaš rođak praktički, ili tako? Znači, svi se poznajete u Dicmu. Sad je izvršena primopredaja. Je li vam savjetovao kako ćete se snaći u tim političkim vodama? On ima veliko iskustvo, vi ste tek novi na političkoj sceni, ili je samo onako pružio ruku, čestitao i otišao? Pa on je u biti, nije ni pružio ruku, samo se zahvalio na sudjelovanju, jer on tako funkcionira, znači on bez obzira na sve ne želi priznat poraz i ne želi priznat da su mještani htjeli promjene. Na samoj primopredaji mi je objasnio ukratko stanje projekata i stanje duga, tako da će o to malo opširnije kasnije. Evo, baš me to zanima sad da mi kažete zbog čega, vi ste otac troje djece, mladi ste čovjek, ostali ste u svom Dicmu, zbog čega politika? Kažete, a političan ste, ali želite promjene. Je li imate snage sad zanemariti familiju, obitelj i svoje poslovne uspjehe i krenuti u pomoć vašem Dicmu? Pa obitelj je taj koja me gura, znači obitelj mi je tu jedna od stavki koje su na prvom mjestu i jednostavno zbog svih tih, ali i zbog druge djece, jednostavno želim neke stvari odraditi koje godinama nisu odrađivanje, kao što je primjer vrtića, kao što je još bezbroj drugih projekata o kojima naši mještani ovise i nažalost odlaze jer se godinama nisu dovršavali pa prebacuju u adresu, bilo da je to Split, Njemačka ili neki drugi grad. I napuštaju rodnu grudu, je li tako? Napuštaju rodnu grudu i mi to želimo zaustaviti. Bili ste zanimljivi u kampanji, rekli ste da je bila tiha, znači dovoljno ipak da vaši građani vas prepoznaju, ali biste zanimljivi, kažete s jedne strane treba završiti vrtić, s druge strane treba proširiti groblje. Je li to sad prava slika Dicma? Pa jednostavno morali smo ići tako u kampanju jer su oba projekta nedovršena, na njih narod čeka već nekih 20-30 godina, koliko god to smiješno bilo. Groblje jednostavno je potrebno jer je jednostavno velika potražnja za ležištima i mislim da u narodnom periodu to nakon vrtića treba gledati i riješiti, da se zadovolje potrebe našim mještanima. Kako ćete završiti vrtić? Jeste išli već u promišljanje da idete apliciranje na EU fondove ili ćete tražiti pomoć od ministarstva ili županije? Pa evo, vezano za vrtić, trenutno smo sebi zadali zadatak da kroz mjesec dana znamo u što ćemo. Ovaj vrtić koji se trenutno gradi je dovršen, uloženo je neka 2 miliona od 7 planiranih. Nažalost, sva ta dokumentacija koja je popratna i koja je trebala nas dočekati nije napravljena. A sam znam, s obzirom da dolazim iz sektora građevine, znam da se ti papiri čekaju nekad po pol godine, godinu i do dvije godine, a nama je hitno potreban vrtić. Tako da iskreno ću vam reći, razmišljam o vrtići u općinskoj zgradi. Samo sam trenutno u istraživanju i raspitivanju sa nadležnim službama da mi kažu da li jedan kat općine može ići u tu namjenu ili ne, ali uskoro ćemo obavijesti sve mještane po tom pitanju. Koliko nedostaje mjesta za djecu u predškolskoj ustanovi? Pa s obzirom da je u periodu prije nas ušla inspekcija prosvjetna, oni su rekli da bi trebalo biti neupisano oko nekih 20-ak djece. Znači 20 djece bi trebalo izvisiti, a ja to ne želim da se dogodi. Tako da sam spreman iseliti općinu ukoliko to bude moguće za potrebe vrtića. Ako ne bude, onda ćemo naći neko drugo rješenje. Spomenuli ste kako je sad predsjednik vašeg općinskog vijeća, gospodin iz Krušvara. Prije jedno par godina imali ste, mamo to nazvati, pobunu mladih majki koje su željele ostati tu, živjeti u Dicmu, ali da imaju njihova djeca mjesto u područnoj školi. Na kraju je to, zahvaljujući čak i županiji, ako se ne varam, i županu Bobanu, realizirano i vašem svećeniku, znači da sad ipak imate tu matičnu školu. Je li ima potreba za takvih malih područnih škola na još neka naselja u Dicmu? Ili je sve fokusirano na glavnu školsku zgradu osnovne škole? Pa naravno da ima potrebe, ali opet vam ponavljam, polazište svega je razvoj Dicma. Znači, ukoliko bi neke mlade familije ostajale tu i ukoliko bi doseljavale, bilo bi potrebe i za drugim područnim školama. Evo, primjer, Ercegovaca škola je nažalost devastirana. Mislim da to nije velika investicija. Sad kad ste spomenuli županiju, trudit ću se da prezentiram županijskim službama i županu problem te škole i mislim da za sanirati nju ne bi bilo potrebno puno novaca, a mislim da bi puno značila mještanima Ercegovaca prvenstveno kao neka škola za održavanje, bilo to da su izbori, bilo to održavanje nekakvih mjesnih odbora, sastanaka, a možda sutra i
posluži ko škola ako mladih obitelji ostane tu i doseli. Gospodin Maretić, bili ste županijski vijećnik, pa već imate iskustva, bar u ovom sistemu vođenja, u ovom sistemu provođenja vlasti. Što još nedostaje Dicmanjanima? Primijetili smo da se mladi polako vraćaju u vaše mjesto, zato što je blizu nje Split, imaju obiteljske kuće, međutim, osim vrtića, osim škola, sportska dvorana ili možda neki prostori za sportske udruge, kulturne udruge? Mladi očekuju od nas da napravimo i nekakve sadržaje kojih do sada nije bilo. Prije samog izlaganja o dvorani moram napomenuti da je dosadašnji načelnik mene ostavio oko 2 miliona kuna potraživanja duga, ostavio 1 800 kuna kredita koji je nažalost jednim dijelom bio i namjenski, bar sam ponio tu sa sebom. Imam dva papira gdje je do sad utrošeno 5 miliona kuna kredita, znači nama preostaje platiti još 1 800 000 i ostavio mi je sudski sporova sa jednom tvrtkom oko 4-5 miliona kuna. Znači mi za dvoranu sad prostora iskreno novčano nemamo. Znači nama je cilj oformiti tim za EU fondove i priko EU fondova angažirati osobu koja će pokušati izvući ta sredstva, jer to je jedini način da to odradimo, jer stvarno u sadašnjem proračunu općine Dicmo novaca za to nema. Gospodin Maretić, je sad dobro izračunala, skoro 10 miliona kuna imate potraživanja. Koliko je izvorni proračun? Kako ćete to onda riješiti? 4 godine mandata vam neće biti dovoljno? Pa izvorni proračun je negdje priko 6 miliona kuna, ali zna se vrtiti od 10 do 12 miliona kuna. Tu se uzdamo na pomoć države i na pomoć županije i gledat ćemo da što bolje to odradimo i da saniramo te dugove koji su nastavljeni. I mislim stvarno da nam neće biti dovoljno 4 godine, ali eto, trudit ćemo se da u što kraćem roku neke stvari odradimo. EU fondovi su nam svima nekako ono lijepa priča, svi čekamo taj novac iz EU fondova, mi ti treba pripremiti dobro projekte. Kažete, dovešete mlade ljude, samo da ne bude sad ono uhljebljivanje za koje ste vi isto prozivali HDZ. Pa u nas toga uhljebljivana neće biti, jer sav taj moj tim više manje ima svoj posao, znači svi ti ljudi iz mog tima, vijećnici su na dobrim pozicijama, imaju dobre poslove, izuzev par studentica. Jednostavno ćemo se truditi da ne opterećujemo općinski proračun, da tako kažem, sa glupostima koje su se do sada događale reprezentacijama i tim stavkama, nego ćemo raditi to da ulažemo u projekte. Jer, kao što ste sami rekli, natječaj kad izađe, projekt već treba biti spreman. Znači, naš je cilj da mi pripremimo projekte, da napravimo geodetske izmjere i kad izađe neki natječaj, da mi uletimo sa potrebnom dokumentacijom. Vezano za promjene na lokalnim izborima, svi koji su željeli promjene isključivo su govorili transparentnost. Građani trebaju biti uključeni u naš rad. Idete li vi u tom smjeru? Pa naravno, mi smo i kroz svoj period od 8 godina djelovanja, mi smo uvijek javno sve prezentirali, način djelovanja, kako želimo djelovati. Jedna od najbitnijih stavki je transparentnost, da mještani znaju gdje se troši njihov novac, kako se troši i na šta se troši njihov novac. Tako da jednostavno ćemo kao i do sada biti javni i transparentni. Da. Gospodarska zona Dicmo je ono što svi vidimo kad prođemo kroz Dicmo na putu prema Sinju. Ima li potrebe još da je širite ili su zainteresirani poduzetnici, iako iza nas bila ova godina pandemije koja sve stopirala? Pa nažalost ova godina pandemije, ajmo reći tako, izludila sve i poduzetnike i nas kao stanovnike i mislim da se bliži, ajmo reći, jedan period gdje bi to trebalo opet vratiti se na normalu i mislim da ima potrebe za širenje gospodarske zone, jer sve više i više investitora želi ulagati u ovaj kraj, u Dalmatinsku zagoru, i mi ćemo se truditi da prezentiramo našu viziju razvoja Dicma, da poduzetnici znaju što dobijaju kad dolaze tu. Što bi dobili? Dobili bi relativno dobru radnu snagu, smanjenje komunalnog doprinosa poslije naknade ili ćete biti samo podrška? Pa tako je, znači dobili bi jednu dobru radnu snagu. Vjerojatno ćemo im kao poduzetnicima izaći u susretu nekim pitanju nekih njihovih potreba, a spremni smo, ne znam, i prilikom prodaje zemljišta izaći u susret sa priključkom vode, struje, tako ti nekim osnovnim stvarima koje do sada ne znam jesu li bile. Da, znači komunalno opremljenost, tako. Gospodin Maretić, uvijek je priča komunalni su problemi, infrastruktura. Znamo da kroz Dicmo je prolazi državna cesta, sad je to semaforizacija, to na neki način anuliralo opasnost za vaše mještane. Međutim, što je sa nerazvrstanim cestama? Da li svi zaseoci uopće imaju normalni pristojni put u 21. stoljeću?
Pa nažalost, nerazvrstane ceste su jedan ogromni problem koji je dočekao i nas. Nije se godinama ulagalo u te ceste. Većina tih cesta ili je neadekvatna ili ima rupe na cesti i to. Tako da te stvari trebamo mijenjati. Znači, jednostavno treba upirati županijske službe, državne službe da nam dodijeli neka sredstva da te stvari popravimo. Vrlo bitna je stavka i cesta kroz Krušvar o kojoj ću pregovarati u županiji, jer je ona jedan od naših bitnijih projekata koji ćemo mi gurati preko županije, s obzirom da je tamo stvarno pitanje prometa ajme, znači cesta je obrasla, uska je, nepregledna, jednostavno to treba što prije riješiti. Sad, hoće li nam županijske službe izaći susret, to ćemo vas obavijestiti u narednom periodu. Što je sa kanalizacijskom vodovodnom mrežom? To poprilično ostaje onako neki kraj koji nije baš dobro pokriven sa tom infrastrukturom. Pa kanalizacijski se nije mnogo ulagalo osim u zoni. Kanalizacija je, ajmo reći, problem koji će nas u budućnosti čekati. Međutim, nije samo da smo tu krivo. Kriv je i što dalje kad smo napravi kanalizaciju, gdje dalje. Znači, to ovisi o ostalim općinama u našem okruženju. Što se tiče vodovodnih priključaka, tu imamo problema. Već 2-3 godine nekoliko familija čeka priključenje na vodu, iako su u samom centru nekih dicima, i gledat ćemo te stvari da što prije se riješe, jer je žalosno da neki ljudi nemaju u 21. stoljeću vodu, a i sami stanovnici zaseoka Sušci čekaju, ja mislim, preko 30 godina tu vodu, i koliko mi je rekao direktor vodovoda, po tom pitanju će se možda nešto i promijeniti, ali to sve ćemo vidjeti u narednom periodu. Znači, rekli ste, Sušci su suhi bez vode? Da. Da, nažalost. Gospodin Maretić, upoznala vas je javnost kao aktivistu. Naime, branili ste vaše dicmo od novog probijenja kamenoloma. Gdje je tu stalo? Šta se dogodilo sa tom situacijom? Pa evo, što se tiče Imbera, moram biti iskren i reći da tada nisam radio na popisu stanovništva i nisam otkrio da će se to dogoditi dicmu. I zajedno s mještanima krenuo u prosvjede, vjerojatno danas ne bi sjedio tu ni kao načelnik. Mislim da su nam tri aktivna kamenoloma u dicmu previše, s obzirom da za sad imamo dva kamenoloma. Ovaj kamenolom Imber trenutno ima koncesiju, ali nema pristupni put. Što je sa razdvajanjem otpada? Naime, svi znamo da do 22. godine moramo 50% razdvojiti otpada, a vi ste u prekrasnoj prirodi gdje, nažalost, ipak se stvaraju ilegalni veliki deponiji. Kakva je situacija sa smećem? Pa da, kroz narodni period stvarno se dosta radilo po tom pitanju i neki ilegalna odlagališta su se očistila. Međutim, mi imamo problem veliki sa tim razdvajanjem otpada i mislim da prvo treba krenuti u educiranje i nabavku opreme za razdvajanje. Mi ćemo se u narednom periodu truditi da firma Čistoća, kojom smo i mi sami suosnivač, da napravi jednu javnu prezentaciju, da prekaže plan djelovanja kad će se krenuti u to razdvajanje, kad će se aktivirati naše reciklažno dvorište i kad ćemo napokon krenuti, jer smo dužni zakonski bili već to odraditi još do 2021. Međutim, evo, ušli smo već u 2021. a ništa od toga nije odrađeno. Znači, neće Maretić, neće vam baš biti lako koliko vidim. Puno problema? Pa puno problema, ali ja sam spreman raditi i rješavati probleme, ne bježati od njih. Da. Što je sa turizmom? Polako svi želimo prirodu, imate neke planinarske staze, imate neke biciklističke staze, vaše manifestacije, možete li tu nešto napraviti, realizirati, poboljšati da turisti dođu u vile sa bazenima koje ipak i vi imate na vašem području? Pa da, imamo nekoliko vila s bazenima koje znaju biti pune kroz ljetni period. Mislim da moramo napraviti dodatne sadržaje vezano i društvena okupljanja i koncerte i kulturne manifestacije da bi ljude privukli i turiste da se vrte tu po dicmu. Jedan od planova i aktivacija svih tih šumskih staza, označavanje jama, prezentacija jama, prezentacija gradina, istraživanje gradina u dogovoru sa arheološkim odjelima. Znači, materijala za turizam i prezentaciju turistima ima, jednostavno samo trebamo krenuti u te stvari. Je li to znači da ćete imati podršku mladih ljudi, sve više mladi koji ostaju u dicmu, je li oni to žele ili ipak žele samo tu prespavati i živjeti negdje drugo?
a dosta mladi želi nešto poduzeti po pitanju dicma, bilo da su u nogometu, bilo da su u nekim kulturnim drugim događanjima i to. Znači jednostavno mladi žele raditi, traže svoju priliku i svoju šansu. Mi ćemo se truditi da im damo tu šansu kroz nekakve sadržaje i da podržavamo udruge koje djeluju na području dicma po pitanju razvoja nekog segmenta društva. Što je sa socijalnim davanjima? Svi znamo da ima izuzetno ljudi koji imaju potrebna pomoć od, ne znam, drva za ogrijev, od toga da im treba i pomoć kroz onaj projekt za želi koji se provodio. Idete li dalje u tom tragu ili ćete možda i povećati, ne znam, naknade za novorođenčad ili stipendije učenicima i studentima? Kroz naš period vijećnički od 8 godina mi smo se zalagali za neke stvari ko radne bilježnice smo uspjeli i riješiti. Što se tiče programa socijalnih, krenuli smo sad u drugu fazu programa za želi. Trenutno smo raspisali natječaj za 8 žena koje će uzdržavati tih 6 korisnika. Minimalno treba jedna žena ima 6 korisnika, tako da evo i ovim putem i pozivam da se prijave u roku 8 dana. Što se tiče drugih davanja, mislim da je općina do sada to radila netransparentno, da je bivša vlast davala kapom i šakom da bi jednostavno sebi stekla nekakve glasače. Mislim da se to više ne smije raditi. Osobama kojima je potrebno da im treba pomoći, ali osobama kojima nije, da jednostavno im mora pokazati da su one opterećenje za općinski proračun. Ili to znači da ćete vi organizirati neke javne radove i te ljude koji nisu zaslužni, ali će zaraditi taj svoj novac pa im tako pomoći? Tako je, znači trudit ćemo se da napravimo što više takvih programa, ali ćemo i osnovati jedan odbor koji će odlučivati o dodjeli financijskih sredstva za socijalna davanja, da se razmotri ko zadovoljava uvjete, a tko ne. Znači da bude javno i transparentno, tako je li tako? Gospodin Maretić, što je sa osobama treće životne dobi? Evo sad ste spomenuli problem i taj projekt koji rješava sa projektom za želi, znači problem brige o tim starijima. Znamo da županijska ustanova je ona koja osnuje dom za starije i nemoćne, međutim, da li vama u dicmu treba jedna takva ustanova, pogotovo što gore imate privatni domova, oni su prepuni? Da, mi u dicmu imamo privatni dom, domova nažalost u Hrvatskoj je potrebno mnogo. Razgovarat ćemo po tom pitanju sa Ministarstvom državne imovine da vidimo da li oni posjeduju negdje zemljišta gdje mi možemo nešto po tom pitanju napraviti. Cilj nam je i da se vrati na Ministarstvo državne imovine, cilj nam je i jedan dio zemljišta od RH prebaciti na nas za stambenu zonu koju ćemo sutra, ajmo reći, dodjeljivati mladim obiteljima koje će ostajati tu. Znači, plan je napraviti sutra one, kako mi kažemo, famozne POS-ove zgrade ili ćete samo zemlju davati za obiteljske kuće? Pa vjerojatno ćemo ići u jedno i drugo, jer svak nije u istoj novčanoj financijskoj situaciji. Da. A kako će biti suradnja sa županijom? Naime, godinama slušamo tu priču oko vertikale vlasti. Vi ste nezavisna lista mladi, znači nemate vertikalu vlasti ni u županiji, niti u državi. Je li možete surađivati sa projektima bez obzira iz koje ste stranke? Pa mislim da možemo, s obzirom da sam bio 2 godine u županijskoj skupštini i vidio sam da nije nekad bilo uopće problema za dodjelu sredstava nekoj jedinici lokalne samouprave u kojoj ne vlada vladajuća većina. Mislim da će suradnja biti ugodna i korisna na obostrano zadovoljstvo, jer kad se župan se svih stanovnika Splitsko-dalmatinske županije. A vi trebate samo kao načelnik doneti projekte. Tako je. Gospodine Maretić, ovo naše čakulje o dicmu, što bi na kraju naše priče izdvojili kao najveći problem dicma? Pa trenutno najveći problem dicma je taj vrtić koji nije dovršen i ne smijemo dozvoliti da nam djeca izvisu i da se ne upišu narednu godinu. Sam problem i jaslica je tu, međutim, za jaslice će nam vjerojatno još trebati vremena, ali smo spremni sufinancirati jaslice u drugim općinama ukoliko postoje, ako oba roditelja rade. Što se tiče tih velikih problema, problem su ti osnovni životni uvjeti, znači voda, radna mjesta i te bolje, ajmo reći, nerazvrstane ceste. Da. Priča za kraj naše emisije je vaša vizija dicma. Kažete, 4 godine imat ćete dosta problema dok sve to na neki način posložite. Je li želite i još 4 godine mandata, je li želite dicmu pokrenuti u kojem smjeru? Samo ugodno mjesto za život ili i za rad i za opstanak?
Pa moja vizija Dicma je da te neke stvari odradimo, da jednostavno mlade obitelji se vrate. Znači, mnogo mladih obitelji je ošlo van Dicma i van Hrvatske. Cilj mi je vratiti te ljude na svoja ognjišta, ali ne možemo ih vratiti dok ne riješimo neke te projekte, jer oni se nemaju za što vratiti tu. A mi ćemo naravno pratiti vaš rad. Evo, sad ste dobili priliku vaših sumještana i to više od 52%, ako se ne varam, ili tako? Znači, žele svi promjene. Gospodin Maritić, hvala vam na gostovanju u našoj emisiji. Hvala vama i trudit ću se da opravdam povjerenje građana. A mi ćemo vas pratiti. Poštovani gledatelji, hvala i vama. Pratili ste emisiju Otvoreni studio, te vas naravno i dalje pozivamo da ostanete uz program televizije Dalmacija. Udan nastavak večer vam želim uz laku noć.